Zelsa 2006. godine. Brak smo gotovo 10 godina, imamo 4 djece. Živjeli smo u maloj kući vama sa dževerom, tijesna nam je bila, nismo imali gdje da legnemo. Imali smo leće, ali tijesna svuku, nemaš gdje da se okriniš, kad ko dođe nema gdje da sjedi. I evo kad nam Islamikova donacija napravila kuću, sad nam je prostranije, imamo prostora, ima gdje ko doći. Od Srebrenice smo 25 km odavde, živimo od poljoprivrede i stočarstva, nema primanja nikakva. I još jednom hvala Islamike donaciji. Zovem se Kapić Mirsad, živim u Zelenom Jadru, opština Srebrenica. Živio sam u drvenoj kućici već 5. godina s 5 djece i ženom, ali eto uz pomoć Islamike Relifa dobili smo ja i brat zidane kuće. Mnogo smo zahvalni organizaciji, ljudima koji su pomogli. To će nam mnogo značiti u životu. Kapić Mirsad, živim ovdje u Zelenom Jadru, opština Srebrenica. Živjeli smo u ovoj drvenoj kućici u teškim uslovima, ali eto uz pomoć i Islamic Relifa dobili smo zidane kuće i mnogo im hvala i mnogo smo zahvalni svim ljudima koji su pomogli.